Poštovani gledatelji, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Večeras glavna tema, obitelj danas, potom razgovaramo o medijima i društvenoj solidarnosti te o smanjivanju prava osobama s invaliditetom. Obitelj danas naša je prva tema. U goste smo pozvali Jelenu Burazin, psihologinju, psihoterapeutkinju iz Ureda za obitelj Splitsko-makarske nadbiskupije. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i gledateljima. Evo za početak, možda jedna malo široko pitanje, ali moram vas to pitati, kako biste vi ocijenili današnje odnose koje vladaju obitelji? Možemo li govoriti o nekakvim zajedničkim izazovima, naravno pokraj onih specifičnih, ali nešto što je možda karakteristično za ove moderne obitelji, što ste vi primijetili u svom radu? Da, pa teško je generalizirati i govoriti općenito o obiteljima, jer svaka obitelj je posebna, svaka obitelj je jedinstvena i ima neke svoje poteškoće, ali ako gledamo ovako neke istaknutije probleme, ja bih rekla da je prva stvar usklađivanje kod roditelja, bračnih obaveza, roditeljskih obaveza, poslovnih obaveza. Zatim često je prisutna i financijska nesigurnost, razne odgojne poteškoće gdje se roditelji teško snalaze, prisutan je i konzumerizam na svim područjima, što također utječe jako na obitelj. I općenito možemo reći da se brak i obitelj nekako ne cijeni previše u društvu, da se brakovi lako razvode. Mm-hmm. Ono prvo teško sklapaju, a onda jako brzo razvode. I možemo reći da i vrijednost djeteta opada u društvu, percepcija djeteta kao nečeg vrijednog, važnog za društvo. Tako da evo, sve su to neki problemi. Zanimljivo, spomenuli ste usklađivanje tog privatnog, poslovnog, obiteljskog. Ja bih krenula evo za početak od toga koliko je važno da društvo prepozna te promjene, da više nemamo neku široku zajednicu koja može uskakati, dobro imamo baka servisa, ali to nemaju svi. I zaista je važno da imamo i vrtiće i škole koje rade. To je nešto što je danas, čini mi se, osnovno postalo. Pa da, sigurno je potrebna infrastruktura koja će pratiti ritam današnje obitelji. Jako je nezgodno kada roditelji rade 8 sati, 10 sati dnevno, a djeca su prepuštena ili ustanovi ili sami sebi, ako nema sreće da postoji neki baka servis. Tako da su to sve pritisci na roditelje, stresori koji dovode na kraju krajeva i do konflikta između supružnika. Jer kad mi nismo, ne znamo gdje su nam djeca, kako su djeca, onda smo i nervozni i na poslu možda dobro ni ne funkcioniramo. Tako da evo što pitate, infrastruktura je jako važna da bi mi bili i dobri roditelji, ali i dobre poslovni ljudi. Da, znači zaista to može biti uzrok nekakvih razmirica, stresa u obitelji? Ma sigurno da može, jer znate što, događa se da ono, roditelji žele naravno biti dobri roditelji, žele biti dobri na poslu, brojne su obaveze od ujutro do navečer i sigurno da su tu brojne i nesuglasice. I sigurno da to dovodi do sukoba, kako sve uskladiti. Onda smo naravno svi ambiciozni, htjeli bi da djeca idu na brojne aktivnosti. Tako da često popodne provodimo razvozeći djecu s jedne aktivnosti na drugu, što opet dovodi do problema kako sve to uskladiti, kako biti dobar takav roditelj i onda biti, ne znam, dobar, miran, zadovoljan i na poslu i to sve obavljati. A čini mi se da je tu još jedan pritisak da, što mediji vjerojatno stvaraju, da svaki dan moram određeni broj minuta biti s djecom. Pa tko će to sve posložiti da bude idealno, još ako nemate koga da vam čuva dijete, to je zaista stresno. Da, to što kažete, mediji nam nameću, zapravo nije stvar u medijima, to bi bilo potrebno da mi provodimo kvalitetno vrijeme s našom djecom i ne minute, nego i sate. Međutim, realnost je drugčija, da mi često nemamo
te sate koje možemo provesti s djecom. Da, to sigurno isto nije lako roditeljima. To... Pa nije lako i onda izaziva i frustracije, mm-hmm. nezadovoljstvo, krivnje, preispitivanje, kakva sam ja to mama. I naravno onda dolazi i do nekih pomaka, mogu li nešto drugačije, hoćemo mm-hmm. li nešto mijenjati u obitelji. To je jako važno često stati i razmisliti gdje smo, šta smo, koliko vremena imamo zajedno, što možemo drugačije, što možemo unaprijediti. Da, pa ono što će sigurno pomoći barem splitskim obiteljima je najava iz grada Splita da će se uvesti popodnevni smjenski rad, tako da veliko olakšanje za roditelje u Splitu. Pogledajmo prilog. Roditelji djece vrtićke dobi konačno mogu odahnuti jer je grad Split u novoj pedagoškoj godini uveo poslijepodnevne smjene u svoje 4 predškolske ustanove. To je projekt podrške suvremenim obiteljima, odnosno organiziranje popodnevne smjene. Tu smo u dobroj fazi zapravo da čekamo samo konačni odgovor. Međutim, već u ovom trenutku preuzimamo na sebe i tu odgovornost da vršimo upise za te popodnevne smjene i da roditelji doista mogu sad planirati svoje obveze, radno vrijeme prema tom programu. Meni je zadovoljstvo zapravo što ulazimo u jednu novu dionicu u sustavu predškolske skrbi, odgoja i obrazovanja, jedan iskorak koji radimo u organiziranju popodnevne smjene, produženju sve 4 vrtićke ustanove u ovom popodnevnom radu. Grad je putem svoje razvojne agencije Rast prijavio 2 projekta vrijedna 28 milijuna kuna. Novim programima i prilagodbom radnog vremena vrtića doprinijet će se usklađivanju obiteljskog i poslovnog života današnje obitelji. Za njih smo početkom svibnja dobili potvrdu da smo prošli administrativnu provjeru. Ono što sada još slijedi je dakle, ocjena kvalitete našeg projektnog prijedloga i provjera prihvatljivosti troškova. Očekujemo da će se to dogoditi vrlo skoro i da će Hrvatski Zavod za zapošljavanje kao posredničko tijelo i Ministarstvo demografije kao ugovorno tijelo odraditi svoj dio posla na način na koji je zapravo planiran od početka, tako da u ovu pedagošku godinu mnogo vrtića i mnogo gradova na području Republike Hrvatske ide sa novim programima. 4 splitske vrtićke ustanove raspolažu s ukupno 1073 mjesta za upis. Novi smjenski rad jaslica i vrtića, produljeni i popodnevni programi roditelji su godinama tražili. Oni već nakon provedene ankete iskazali svoje potrebe za produljeni i poslijepodnevni rad. Naša ustanova je već imala 3 smjenska vrtića koja su također posjećena upravo prema potrebama roditelja. Ali sada u Smiljanićevoj ulici u Zvončici u praznom prostoru, znači koji je ujutro imao 6-satni program, poslije podne otvaramo 7-satni s ručkom koji će čak pokriti one roditelje i obitelji koje su na neki način možda do sada nisu mogli doći do kvalitetnog boravka. Zahvaljujući novim predškolskim programima u Splitu bit će zaposleno oko 50 odgajatelja i stručnih suradnika, a odobren je i projekt namijenjen poboljšanju materijalnih uvjeta u gradskim vrtićima. Pogledali smo prilog izvrsne vijesti. Da, jako dobre vijesti za sve naše sugrađane. Vjerujem da je puno roditelja odahnulo s ovakvom odlukom grada i vjerujem i puno odgajatelja koji čekaju zaposlenje, tako da evo čestitam i radujem se. Da, dobitna kombinacija za jedne i za druge. Mislim da sad treba to i na škole nekako preslikati, to je neki dobar idući pravac. Dotaknuli smo se tog jednog izazova usklađivanja obiteljskog i poslovnog. Mene zanima uloge današnjih majki i očeva. I one su se nekako promijenile. Evo vidimo, žene danas rade, grade karijere. Možda one koji ne bi htjele jednostavno i moraju jer drukčije se ne može živjeti s jednom plaćom. Rijetki to mogu sebi priuštiti. Čini li se vama da su te uloge danas drukčije i koliko se ljudi snalaze u tim novim ulogama? Jer vjerujem da smo odrasli možda uz jedne, a danas se očekuje nešto drugo. Je li nastaje neki problem između toga što smo možda gledali kući i ovog nečeg novog?
Da. Kako vi to vidite? Pa uloge su se definitivno promijenile, ja bih rekla na bolje, jer vidimo, evo što ste rekli, majke zaposlene, očeve koji sudjeluju u odgoju djece, očeve koji su dobri odgajatelji svoje djeci, tako da taj dio priče me jako veseli i mislim da je dobro za djecu da su očevi više uključeni. Moguće je da dolazi do problema u pojedinim obiteljima, ali vjerujem da ono ustrajnim radom na tome, mislim sigurno nekom muškarcu koji je cijeli život gledao svoju mamu u kući, možda je čudno što njegova žena želi raditi, želi napredovati u karijeri, međutim ako je prisutna ljubav, poštovanje, cijenjenje te žene, mislim da neće dolaziti do problema, a opet i financijski obitelj, što ste rekli, sigurno mirnija kad imaju dvije plaće. Te nove uloge, znači, možemo prihvatiti uglavnom kao nešto dobro i gledati s pozitivne strane, ne samo s nekakve negativne u smislu razmirica, i ako je nastanu, treba biti možda razuman. Da, pa ja ne bih htjela sad generalizirati, dobro je za svaku obitelj da radi i mama i tata, mislim da je to stvar na supružnicima da se dogovore da u skladu sa dobi djece određuju da li će, ne znam, mama raditi ili tata, tate isto koriste porodiljne dopuste. Ali malo, bi li trebalo malo više, što mislite? Pa gledajte, to je opet stvar dogovora oca i majke. Sigurno je preporuka da su majke barem tu prvu godinu s djecom, ali dobro je da i očevi koji mjesec provedu s djecom. Tako da ja ne bih htjela da mi zaključimo večeras dobro je da mame rade ili ne. Aha. Mislim da je to stvar svake pojedine obitelji i dogovora između muža i žene. Neke majke, bez obzira što imaju fakultetske diplome i to, odluče se biti kući, što mislim da isto treba cijeniti. Protiv toga sam da se i majke i očevi stavljaju ono u kućice. Mi smo hranitelji obitelji, ti si njegovateljica ili slično. Vjerujem da svatko može doprinositi obitelji u pojedinim fazama obitelji na jednak način. Mi nismo baš nešto u Hrvatskoj, ne možemo se pohvaliti time da evo, primjerice žene koje ipak preporučuju, evo, psiholozi da budu više uz djecu u tim prvim godinama, prve tri su inače najvažnije, da mogu raditi pola radnog vremena. Nemamo mi to još baš osviješteno, a možda bismo trebali. Da, nemamo osviješteno, iako nam zakon omogućuje. Međutim, opet tu mislim da roditelji pribjegavaju odluci da zbog materijalne sigurnosti, zbog boljih plaća od tih porodilnih naknada koje su jako male, ne iskorištavaju te mogućnosti rada na pola radnog vremena ili čak ne koriste porodiljni od 3 godine koji država omogućuje, ali uz tu minimalnu naknadu, tako da evo, radije ne iskoriste tu opciju. Teško je vratiti se nakon 3 godine. Da. Da, i to, ali zato je idealna opcija rad na pola radnog vremena ako je posao takav da vi možete raditi 4 sata. Ne bi valjalo da odete na taj roditeljski dopust, a opet radite 6 ili 7 sati. Da, kako biste vi ocijenili kvalitetu partnerskih odnosa? Stignu li ljudi danas sjesti pokraj i tih poslovnih obiteljskih obveza, dnevnih zadataka, rekli ste, razvozanja djece, razgovora s djecom, je li stiglo oni ono sjesti jedan s drugim, popričati, ulagati, pitati kako se druga strana osjeća? Pa vjerujem da većina stigne, ali svakako postoji i parovi koji zaborave ulagati u te odnose i onda imamo rezultat neki osrednji brak ili turoban brak, neko nezadovoljstvo. Tako da, evo, generalno govoreći, ja volim uvijek gledati pozitivno i optimistično i vjerujem da postoje parovi koji stignu popričati, makar se, ne znam, morali dizati rano ujutro dok djeca još spavaju ili ostati kasno na večer iako su svi umorni, ali da podijele to. Sigurno da vrijeme provedeno sa suprugom kad su brojne obaveze nije kvalitetno kao što je, ne znam, na početku braka, ali i mali dio toga je dobar za brak, jer brak moramo hraniti, moramo njegovati te odnose, uistinu moramo unaprjeđivati ako želimo neko zadovoljstvo.
Da, a jesmo li svjesni danas dovoljno toga da to treba ulagati, da ne može sve biti idealno kao na početku? Da, pa često nismo. I nažalost, ja nekako u svojoj praksi vidim da ljudi više ulažu u odnose s kolegama na poslu, s prijateljima, nego sa suprugom, mužem, ženom. I nekako kao da se mirimo sa nekom osrednjošću u našim brakovima i kao da ono podrazumijeva se da je to ono neka loša situacija. I kao tako je u braku mora biti. Tako u braku mora biti. To je žalosno kad čujete od mladih parova, eto, ne ide nam i kraj priče, ali ne vide tu svoju ulogu, tu svoju moć da obnove taj odnos, da rade na odnosu, da popravljaju taj odnos svaki dan. Jer ja vjerujem da su skladni odnosi u braku stvar uistinu odluke. Svaki dan ću se truditi da moj brak bude bolji. Da. I svaki dan izabirat kako ću se ponašati prema svom mužu, prema svojoj ženi. Jer ako prihvatimo to kao ono kraj priče, eto tako su se zvijezde posložile, mi nismo baš dobro zajedno, onda naravno da će nezadovoljstvo biti tu. Da, odustajemo li danas prelako, posebno mladi? Mladi su ti kojima isto možemo zahvaliti ovaj visok postotak broja razvoda. Jedan od tri braka, ako se ne varam, završi razvodom, a Split je bio barem 2016. godine rekorder. Da, te statistike su poražavajuće i ukazuju nam na to da jako brzo odustajemo od naših brakova. I dobro je, mislim, da se priča o tome na ovaj način da ljudi možda vide da oni ipak imaju tu neku moć, da imaju izbor, da mogu birati drugačija ponašanja ako žele biti sretni u braku, jer što se promijeni u godinu dana, a iz matičnog ureda imamo statistike da se čak brojni parovi razvedu u prvoj godini da, braka. Da, to je zanimljivo. Da. To je kao da je trend postao. Da, da, to vam je možda i povezano s ovim konzumerističkim stilom. Ono, sve je lako zamjenjivo, ne moramo ništa popravljati, kupit ću drugog muža, ženu, promijenit ću brzo. Kao da uvijek postoji ono neka opcija B, odustajem. Ne shvaćaju vrijednost braka, ne znam, ljepotu braka, i meni je uvijek žao kad čujem to, jer vjerujem da puno ljudi može makar probati raditi na svom braku. Da, znači truda jednostavno nedostaje i neke percepcije uopće o tome što je brak i kako bi trebao izgledati. Da, često su ti mladi supružnici nezreli za brak, nesvjesni što ih u braku čeka ili imaju neka nerealna očekivanja od braka, ono da će u braku sve biti kao iz hollywoodskih filmova, divno, krasno, i očekuju neko savršenstvo bez uvida u realnost. Tako da evo, ja isto često na zaručničkim tečajima kažem, ono, morate znati s kim idete, morate se upoznati, vidjeti što očekujete od braka, i vi i vaš zaručnik, zaručnica. Znači, imate neka zajednička očekivanja, zajednički pogled na brak, zajednički pogled na djecu. Da, dogodi se da se ljudi vjenčaju i onda shvate da, ne znam, netko ne želi djecu ili da imaju potpuno druge zamisli o životu. Da, da. Jer, nažalost, prije braka se previše ne upoznavaju, uglavnom uživaju, sanjare, a ne rade na svom odnosu. Tako da, evo. To je nešto što je definitivno danas problematično. Ima li razlike kod tih problema, izazova, razloga zašto vam možda dolaze na savjetovanje mlade obitelji i ove možda starije, već u nekim srednjim godinama starijim? Mm-hmm. Ili tu vidite neke razlike? Pa mlade parovi uglavnom dolaze zbog odluke koji dođu, su uglavnom motivirani za rad na braku, i ja uvijek se veselim kad dođu mladi parovi, jer to znači da su svjesni da oni ipak tu imaju neku aktivnu ulogu. Tako da ti mladi parovi koji dođu uglavnom shvaćaju te svoje različitosti i pokušavaju se uskladiti. Kada stariji parovi dođu u savjetovalište,
Tu se uglavnom radi o nekim nakupljenim frustracijama, uh-huh. Nekoj monotoniji u braku, nezadovoljstvu, kao da oboje žive svoje živote, znate, ovi, kao da nema neke više zajedničkih tema. Što je vjerojatno isto posljedica tog dugotrajnog nerada. Nije to samo u jednu noć, ne dogodi da, se to. Da, ma ne, nikada, nego dugotrajni nezadovoljavajući odnosi, onda tu često dođe i do prevare, do raznih ovisnosti i slično, jer čovjek kad je nesretan, nezadovoljan, onda bira neka ponašanja koja opet još više narušavaju taj brak. A postoji li možda i ta misao i kod mladih da je monotonija nešto što se jednostavno mora dogoditi i da u nekom trenutku maltene ste brat i sestra? Pa moguće, iako je to šteta ako da. Postoji. Ne znam, ja nisam sklona vjerovati da postoji. Vjerujem da svatko od nas želi biti sretan, želi imati dobar život, dobar brak, dobro obitelj. Tako da mislim da opet ono ima neka unutrašnja želja da budemo sretni i zadovoljni. Da, to mi se čini sasvim prirodno i nešto osnovno. A postoje li neki simptomi kada bi parovi trebali reći aha, ovo je alarm, ovo nije dobro, već smo se udaljili ili udaljavamo se, i kad bi trebali biti iskreni sami prema sebi, jedni prema drugima? Pa brojni su simptomi, vjerojatno mnogi od nas to možemo vidjeti u svakodnevnici. Događa se da se supružnici u kući niti ne pozdrave, kad odlaze na posao ne pozdrave jedno drugo, kao da postanu stranci, ili ne znam, neke poruke, prevare raznih vrsta, emocionalne, fizičke, sve su to simptomi lošeg bračnog odnosa. Što sam malo prije spomenula, ovisnosti, potreba, ne znam, za alkoholom, za sve to može ukazivati na neko nezadovoljstvo kod partnera. Kod partnera sigurno se to odražava i na djecu. To je nekako neizbježno. Ma da, djeca su van, djeci su roditelji ono, model, kakva atmosfera kući, oni tako doživljavaju stvari gledajući roditelja. Ako je mama tužna, ljuta, sigurno da se to odražava na dijete. Isto tako ako tata, ne znam, viče, sigurno se kod djece rađaju razni strahovi, nesigurnosti i sve to utječe na djecu. Jer djeca se zapravo hrane na bračnom odnosu. Ako par dobro funkcionira, djeca će biti sretna, zadovoljna. I to je ono što često mi psiholozi znamo reći. Roditelji bi trebali voljeti jedno drugo ako žele sretnu djecu kraj sebe. Da, a često se to nekako zaboravi. Ne ide baš kako su ljudi zamislili. A onda treba koji put i potražiti stručnu pomoć, ni toga se ne treba bojati. Da, naravno. Kažem vam, uistinu vjerujem da većina stručnjaka cijeni ljude koji se jave i potraže pomoć. Jer to je već jedan korak, to je već plus. Da, to je ono velika motivacija, to je ogromni korak kad ljudi žele i sami potraže pomoć. Znači da su svjesni da nešto moraju mijenjati. Tako da uistinu svakako kad primijetite da ne možete sami riješiti neku konfliktnu situaciju, dobro je potražiti stručnu pomoć. Ja znam reći ono, prijateljice su nam dobre i sve, ali neke stvari ipak je važno sa stručnjacima riješiti. Da, pa zanima me vaše iskustva iz bračnog i obiteljskog savjetovališta Splitsko-makarske nadbiskupije i samog Ureda za obitelj. Kako to uopće funkcionira, evo možda za neke naše gledatelje kojima to nešto novo? Da, pa u bračnom i obiteljskom savjetovalištu u Gundulićevoj 5 nudi se psihološko savjetovanje ljudima u potrebi. Ne mora biti samo brak, nego i razne odgojne poteškoće i ovisnosti, i ljudi dolaze zbog raznih problema. Tako da evo, tu se može javiti ko osjeti da ne može sam rješavati, da negdje je u frustraciji, da negdje ima problem, svakako je dobro da potraži pomoć.
Također Ured za obitelj usko surađuje s bračnim i obiteljskim savjetovalištem. Ljudi vam uglavnom potraže pomoć kad je frustracija na velikoj razini, kad su neke stvari puno drugačije od onih kako su oni to zamislili. I onda uz pomoć stručnjaka pokušavaju analizirati što se događa, što bi oni htjeli da je drugačije. Zajedno otkrivamo koje potencijale osoba ima, kako drugačije riješiti taj problem. Ne znam, ako se radi o prevari, žene često nastoje taj odnos popraviti, pridobiti supruga i dugo rade u tom smjeru. I razno su iskustva, ne znam, ovi široki spektar. Je li ima pozitivnih nekakvih iskustava, da ljudi ipak ostanu zajedno? Ima puno takvih iskustava. Ja govorim, prije nego što sam počela raditi u savjetovalištu, mislila sam ono, ne znam, nikad se ne može oprostiti nevjera, a sad sam toliko uvjerena da parovi koji prežive, ne znam, preljub, imaju poslije puno kvalitetniji odnos nakon što jedna strana uspije oprostiti, onako dubinski oprostiti. Kažem, to može biti pozitivna stvar dugoročno za brak. Znači, mislim, svi imamo pravo pogriješiti, ali ne samiriti s tom greškom ili sad kajati cijeli život, ali idemo to shvatiti kao neku mogućnost da budemo još bolji u budućnosti. Zanimljivo. Lijepo je to čuti da ima pozitivnih primjera, da nije sve tako crno. Mi pričamo samo o razvodima, ali evo, ima znači dokaza da postoje oni koji nastave raditi na sebi i da to dobro završi. Vi ste u svom uvodnom dijelu među izazovima suvremene obitelji spomenuli taj financijski dio. Ja bih se osvrnula i na to, obitelj danas zaista, svi znamo što sve moramo imati, i mediji i mi svi skupa i konzumerizam, rekli ste, nameće puno toga, vjerojatno i pola toga nam ni ne treba, ali mislimo da nam treba, ali činjenica je novac nam svima treba. Na koji način možemo osnažiti obitelj? Znam da ima sad puno projekata za žene starije od 45-50 godina, mogu raditi, doprinositi, osjećaju se sigurno puno bolje nego kada su na burzi rada. Što kažete o takvim nekakvom smjeru osnaživanja obitelji? Pa sigurno da je dobro uključivanje žena koje dugo nisu radile. Gledala sam izvještaje na televiziji koliko su one sretne, zadovoljne što će ono možda i prvi put u životu sa 45 godina raditi. Mislim da je ta poruka dobra i ženi i djeci i suprugu. Međutim, tu je opet važno biti realan u očekivanjima, jer onda se treba, ako je cijeli život žena bila u kući, treba kući posložiti sve zahtjeve. Aha, i tu može nastati kratkih spojeva. Da, ali vjerujem da se na sve to može pripremiti i da je dobro da se žene uključuju na razne načine, da se osjete važne, jer svi mi imamo naravno potrebu da budemo korisne, da se ne osjećamo stare i nepotrebne, jer sigurno da žena sa 45 godina ili 50 nije niti stara, niti nemoćna. Tako je. Pa evo, možemo za kraj jedno pitanje koje je posebno popularno ovih dana, pronatalitetna politika. Naravno, nećete nam govoriti striktno o tome, ali evo, iz vašeg iskustva, što vam obitelji govore, što bi zaista pomoglo modernoj obitelji? Na koji način? Evo, čuli smo nešto o infrastrukturi, o zapošljavanju. Što bi valjalo napraviti za obitelj danas, po vama? Evo, još jedna dobra stvar iz grada je što ćemo dobiti udžbenike za osnovnu školu. I vjerujem da to brojne obitelji je ono razveselilo mene također. Evo, to su neki pomaci iz grada. Također, grad daje za treće i četvrto dijete u obitelji puno veće naknade nego što su bile prije. To je poruka i da se cijeni rađanje djece, da se cijena obitelji s puno djece. Bilo bi dobro što ima i kod naših susjeda praksa gdje se daju financijske injekcije, ja bih rekla, obiteljima s više djece pri adaptaciji kuća ili
pri kupnji stanova. Vjerujem da bi bilo korisno da država osigura takav neki fond ili za ove mame što smo spominjali koje žele ostati kući. To bi bilo jako dobro da one mogu biti kući sa svojom djecom i biti odgajateljice, na taj način ne bi opterećivale vrtiće, a njihova obitelj bi bila financijski donekle pokrivena. Tako da brojne su stvari koje se mogu, i, ali opet ne u vidu neke milostinje, jer to nitko od nas ne bi želio. Da, jer bi to opet neka bila neravnopravnost, recimo to tako. Da, ali je osvijestiti da, ne znam, te žene rađaju buduće radnike koji će doprinositi za, ne znam, mirovine u budućnosti i slično, da se cijeni obitelj na taj način. Gospođa Burazin, mi smo došli do kraja emisije. Mi bismo mogli još ovoliko o ovoj temi, bit će prilika. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Hvala vama. Koliko su mediji otvoreni za teme pravde, pomoći potrebitima, promicanje društvene solidarnosti, neka su od pitanja o kojima smo razgovarali s novinarkom Slobodne Dalmacije Milenom Budimir. Milena, smatraš li da su danas mediji otvoreni za teme koje se tiču društvene solidarnosti, nažalost razno raznih primjera, osoba kojima treba pomoći, imamo na svakom koraku, to znaš jako dobro iz svog rada, koliko smo otvoreni, koliko su uopće te teme danas atraktivne urednicima za plasiranje, tvoj neki osobni dojam? Nažalost, takvih je priča sve više. Puno ljudi treba pomoć, puno ljudi traži pomoć. Mi smo u prilici biti ti koji će im pružiti ruku, ukazati ljudima na to da se nešto loše događa, da je neko u gadnom problemu. Koliko su te teme atraktivne? Pa pazi, u moru ove sve naše dnevne političke slike koju imamo i doživljavamo svaki dan i nisu pretjerano. Ponekad možda nije ni popularno ukazati da neko ima gadnih problema i da nema doslovno za kruh. Neko to ne može ni shvatiti. Poznajem puno ljudi koji misle da pretjerujemo kada kažemo da je obitelj gladna kruha, jer kao kako, nemoguće, a moguće je. Susrećemo se s takvim pričama svakodnevno, nažalost. Da li je to medijski atraktivno? Nije. To je čisto stvar, pa ne bih rekla dobre volje, ali možda momenta. Ljudi više vole čitati priče o nekim ljudima koji su uspjeli u svijetu mode, filma, glazbe i ljudima koji su ekstremno bogati pa mogu imati, ne znam, 28 vrsti automobila parkiranih oko svoje kuće, nego o nekome ko nema djetetu za nove patike. To je bolno, to ti ukazuje na to da svi smo mi na tankom koncu, znaš, svakom od nas se nažalost to može dogoditi u jednom trenutku da potonemo. Ja sam u ovih 20 godina novinarstva se susrela s ljudima koji su recimo iz nekog srednjeg staleža, nazovimo to tako, gubitkom posla prešli granicu siromaštva. Dakle, oni su od nekih normalnih, uvjetno rečeno, ljudi koji žive od svoje plaće i plaćanja računa i svega, došli u situaciju kada više nisu mogli sebi platiti kredit, pa je to odmah povuklo za sobom da su izgubili stan, pa su se našli na cesti. Možemo im pomoći na način ukoliko se dogodila neka čudnovata situacija, ukoliko im neko zakonski nije ukazao na sve ono na što oni imaju pravo. Na taj način im možemo pomoći da ih uputimo na prave ljude. Možemo im pomoći i na način da postanu vidljivi. Da gledatelj, ugledavši tekst ili tvoj snimak, kaže, ajme meni, pa ja imam krevet viška, ja ću mu donirati jedan. Toga bude. Da. Toga bude redovito. Jer nemojte nikad zaboraviti i nemoj ti nikad zaboraviti. Naši su ljudi prekrasni ljudi.
Mi smo narod koji je prošao i ratove i izbjeglištva i to nismo zaboravili. Koliko nekad možemo ovako na prvu ruku izgledati sitničavi i nikakvi, toliko ukoliko nekome treba pomoć, mi se pokrenemo u trenu. Ljudi zovu, ljudi donose, pazi, nije to sad ono, naš, na Facebooku će objaviti hashtag pomozimo im. Ne, to su ljudi koji se potrude nabaviti tvoj broj telefona, tvoju e-mail adresu ili doći na adresu redakcije da ti kažu ja imam to i to i ja želim pomoć. Puno, i to imaju uvijek na umu, puno je ljudi koji će pomoć svim srcem i financijski, a nikad neće tražiti da se zna da je Mate Matić donirao, jer njega to apsolutno ne zanima. Tu smo u vrhu. Još jedna stvar koja ti najbolje pokazuje kako smo osjetljivi je činjenica da je Split, ja ću sad se osuditi pa ću reći, jedini grad na svijetu koji zadnjih 6 godina svako veče hrani svoje beskućnike. Mi tu priču zaboravljamo. I pazi, i to je bitno u medijima. Dakle, svi su čuli za akciju Olala. Svako veče se neko u Splitu nađe s prijateljicom, ekipom i skuha večeru za 30 beskućnika. Odnese im tu večeru. Bez kamera, bez fotoreportera. Međutim, premda će ti Lada i Ilana reći da imaju rezerviran idući mjesec unaprijed, šta je istina, isto tako ti se dogodi da ljudi to jednostavno zaborave. Ti si skuhao jednu večeru, godinu dana iza toga više se toga i ne sjetiš, jer život te nosi i to je normalno i to nije za zamjeriti. Kada mi pričom ponovo podsjetimo, ej, tada je kalendar onih koji kuhaju 2 mjeseca unaprijed pun. Tu je uloga medija jako bitna i tu je uloga medija izvanredna. To je moja najdraža uloga. Da, zanimljivo da si to rekla, nisam razmišljala o tome. Možda bismo i mi više trebali baš na taj način razmišljati, a ne ono, a najavljivali smo mi njih dovoljno, nikada nije dovoljno. Ne, nikad nije dovoljno. Ja ti uvijek kažem, pa sad možda će se neko uvrijediti, ali nema veze. Mi svi imamo pamćenje zlatne ribice, znaš. Napravimo džir po akvariju, dođemo na početno mjesto i iskreno se iznenadimo gdje smo to sada i vidiš ovdje nikad nisam bio. Lako je kad ti je dobro zaboraviti da drugome nije. To nije za zamjeriti, to je normalno. Živiš svoj život, zdrav si, dobro zarađuješ, radiš. Ali možda bi trebali stvarno negdje onako uvijek u primisli imat, nije svima baš lako, dapače. Mnogim ljudima je iznimno teško. Da, spomenula se primjere ljudi koji izgube posao. Svi znamo da je to jedan put upravo prema velikim problemima, u nekim slučajevima i siromaštvu može se svima dogoditi, ali zanimljivo što si spomenula tu birokraciju, na koji način uopće dobiti pomoć. Čini mi se da mnogi ti ljudi se izgube, ne znaju i treba im pomoći. Mi bi trebali ukazivati na probleme u tom sustavu, jer zašto mnogi ljudi ne mogu ostvariti, a onda magično nakon što mi ukažemo, sve se posloži. Je, to ti je istina. Dakle, ovako, sad zamisliš čovjeka, naravno, nitko nije jednako sposoban, niti intelektualno, niti fizički, netko možda i emocionalno, jel? Dakle, kad se nađeš u nekoj situaciji gdje dotakneš dno, onda je mnogima to dno odskočna daska, ono kažu, odgurneš se i izroniš više. Neki se ljudi u tom trenutku apsolutno pogube. Oni više ne znaju, apsolutno ne znaju da imaju prava, jer čim si sirotinja, čim si na dnu, ti u biti nemaš prava. A to nije tako. Mi smo, bez obzira kakvi smo sada i nismo baš neka najuređenija država na svijetu, ali smo socijalna država. U takvim teškim trenucima Centar za socijalnu skrb uvijek ima jednokratnu pomoć. Općina je ta koja će pomoć nekome. Županija je ta koja će pomoć nekome. Ti ljudi niti znaju kome se obratiti. Oni u tom svom jadu pogubljeni ne znaju da imaju pravo na to. Tu smo onda mi da im kažemo, javi se tom i tom, imaš pravo, jednostavno imaš pravo na to. Gledaj, da li bi to trebalo ponavljati iz dana u dan, bilo bi vjerojatno pretjerano i ljudi vam bi izlazili na nos, ali ovi periodično, mjesečno, barem polugodište, vjerujem da da. Ti si se kroz svoj rad i tekako bavila ovakvim temama, zato sam te nekako i odabrala za sugovornicu baš u ovome. Kakav je osjećaj kad znaš da si pomogao nekome? Kad se napiše jedan tekst, više tekstova i kad
se taj sustav posloži i ljudi malo progledaju, promisle, i sigurno i tebi to itekako veliko zadovoljstvo. Pa znaš, kad odradiš dobar posao pa dobiješ dobru plaću, jel tako? Tako postoji ta duhovna plaća. To niko ne može... Ne znam kako ću ti objasniti kada neko ko je bio dio moje priče i kojem smo na takav način uspjeli pomoći, kad se taj čovjek, žena povratno javi, onda tu nema riječi. Ti, niti je nužno da me niko zahvali, za Boga miloga. Ja uvijek gledam da sam radila svoj posao, jel? Ali to su emocije koje ne možeš nekako izmjeriti. Ti imaš u životu i loših dana i boljih dana. Ti dani kad se nešto uspije napraviti pozitivno i dobro su najbolji dani. Danas ćeš u Slobodnoj Dalmaciji na naslovnici vidjeti dvoje djece koji su dobili nagradu Lukaric. To su splitski klinci. Curica iz Zadra, Dalmatinci recimo. Da, da, da. To su klinci koji su sjajno odgojeni, to su klinci koji valjda od rođenja žive to humanitarno. To su najbolje priče u novinarstvu. Stavimo na stranu ove političare i njihove neke izljeve krvi na mozak. Stavimo ih potpuno sa strane. Pročitajte jednom novinu na preskokce, rekla bi moja mama. Samo pozitivu, samo dobre stvari. To su stvari koje hrane dušu i zato nema cijene. Ti ne možeš dobiti nagradu nikako osim da sam sebi kažeš to ženska, idemo dalje. Da, evo za kraj, mislim da je velika pozitiva i meni kao nekome ko konzumira medije kada vidim da je jedna tako tužna priča, primjerice obiteljska, sretno se završila, pronađe se stan, kuća, posao, nešto. Svi se osjećamo dobro, mislimo da ima nade u ovoj državi. I obično te priče završavaju sjajno, jer ti ljudi koji su dotakli dno, sve ono nakon toga što im stigne ili ono što nakon toga srede i dovedu ured, ih čini sretnijima nego što ćemo ti i ja ikad biti. To je apsolutno ispunjenje, to je, oni samo idu naprijed. Ja ne znam, opet ću se vratiti na beskućnike jer su mi to sjajne priče s njima. Dakle, Most je skrbio o ljudima koji su pogubili sve konce. Da ti danas imaš ljude koji su se digli na noge, koji su krenili raditi, koji su otišli u svijet, koji zarađuju i koji ne zaboravljaju, koji ih je pokrio kad im je bilo hladno. To su ljudi koji od svoje plaće iz neke daleke Europe odvajaju jedan dio i šalju svojim suborcima ovdje u Split. To su stvari koje se ne zaboravljaju. Milena, hvala ti lijepo na ovom razgovoru i hvala ti što ti pomažeš upravo tim ljudima kroz svoj rad. Hvala. Idemo dalje. Hvala tebi. Kada nakon posla i škole stignete doma, uživajte u svježoj hrani s hrvatskih farmi i polja. Podijelite jedni s drugima bogatstvo okusa u svakom zalogaju kruha, u svakoj čaši mlijeka, svježih jaja i mesa, u svakoj žličici meda. Vrhunski proizvodi koji su obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava širom Hrvatske. Svježi stižu do vas. I zato poslužite naše domaće, sada i u buduće, hrana hrvatskih farmi i polja. Preporučilo Ministarstvo poljoprivrede. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje.
posebne, točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Nagradite sebe i svoje najdraže robom vrhunske kvalitete po ekstra niskim cijenama. Kod nas možete pronaći sve od dječjeg programa, popularnih programa Snoopy i Barbie, pa do kvalitetne trikotaže za odrasle. Za domaćice i hoteljere koji traže uvijek nešto više u ponudi, imamo stolnjake, nadstolnjake, salvete, ali posteljine i ručnike. Sav asortiman je u ponudi do isteka zaliha. Dobrodošli! In 3.5 weeks, we're going to steal $150 million. That's a lot. This is the most sophisticated museum security in the world. She's in. We are going to have to get it out of there without being detected. So we get a mule. We will not be the prime suspect unless we screw up. Oceanovih 8 od 13. lipnja u kinima. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Nepokretnoj djeci i odraslima prijeti smanjivanje broja fizikalnih terapija u kući, što će neupitno negativno djelovati na njihovo i onako krhko zdravstveno stanje. O tome smo razgovarali s predsjednicom udruge Anđeli Dijano Maničić. Kako to i obično biva, naša vlast se uvijek dosjeti zanimljivih ušteda. Najnovija na uštrb nepokretne djece i odraslih, Dijana, zapravo ono što piše u prijedlogu jednog pravilnika koji se bavi bolničkom medicinskom rehabilitacijom i fizikalnom terapijom baš tih skupina, znači najugroženijih, najteže bolesnih, nepokretnih osoba, predlaže nešto što je vama blagorečeno suludo. Sve udruge su se u našoj zemlji dignule na noge, pa ja bih htjela da vi nama dočarate o čemu je riječ, da oni koji nemaju to kod kuće shvate, jer bi možda sutra baš mogli imati. Dobar dan. ovaj dosadašnji pravilnik, to jest ovaj koji je još uvijek na snazi, ajde recimo da je bio koliko toliko dobar na papiru, međutim, ono što se u praksi dešavalo je da se nije poštivao pravilnik, pa se u praksi smanjivala stalno rehabilitacija, bez obzira da li ona bila bolnička rehabilitacija, znači ne znam, tipa Krapinske Toplice, Biokovka, Kalos i slične, ili se radilo o kućnim terapijama, odnosno usluzi patronažne fizikalne terapije u kući pacijenta. Prije je pacijent, znači ako govorimo o nepokretnim, o teškim pacijentima, možemo tu spomenuti i onkološke i bilo koje pacijente koji su ovisni o svom domu, odnosno ne mogu izaći ili su vezani za krevet, oni su imali pravo na 5 puta tjedno kroz cijelu godinu u kontinuitetu da imaju fizikalnu terapiju, jer je to njima održavanje života, znači sprječavanje antidekubitalnih rana, sprječavanje kontraktura
I to je bilo recimo dobro, da je bilo zaista provedeno u praksi na nivou cijele Hrvatske. Međutim, to je bilo provedivo Zagreb, Slavonija, znači sjever Hrvatske, a jug Hrvatske mogli ste biti sretni ako uspijete dobiti 2 puta tjedno fizikalnu terapiju, a u puno slučajeva i manje. Znači, stalno su se ta davanja, nazovimo, rezala. I to je sve prolazilo ispod radara, jer obično takvi pacijenti, odnosno njihove obitelji, su iscrpljene do krajnjih granica da se nemaju snage ni volje boriti sa sustavom kakav je, jer vas jednostavno na šalteru odrebate. Ono što sad imamo u novom pravilniku, po novom pravilniku oni pokušavaju legalizirati to nepoštivanje starog pravilnika. Znači, ukoliko se desi da se za nepokretnu djecu i odrasle sa 260 terapija godišnje, to smanji na 48 terapija godišnje, ja vas pitam što će od toga ostati, jer se ni taj pravilnik od 48 neće poštivati. Kao ni ovaj trenutni. Kao ni ovaj trenutni, znači ostaćemo na ničemu. I pitam vas zašto. Znači, fizikalna terapija je u cijelom svijetu standard Europi. Po Europskoj uniji imamo naputak da mi moramo dignuti razinu kvalitete zaštite i dati više pacijentima i omogućiti, ajmo nazvati, i ako imaju taj nekakav preostali dio života, da on bude koliko toliko kvalitetan. Pokušajte se zamisliti u koži pacijenta, mentalno ste zdravi, fizički ne možete ništa, vas nema ko okreniti, nema ko vas razgibati, nema vam ko promijeniti pelenu, rane vam se otvaraju, vi ste toga svjesni. Toga ima X. Koliko god ovo bilo prestrašno što pričam, to je zaista tako. Znači, nikad se ne zna koga to čeka. Niko ne zna šta ga sutra čeka. Niko. Opet ružna stvar, ali to je naša stvarnost i mislim da za ovo moramo svi ustati, svi pokušati dati dio sebe da se ovako nešto promijeni. Kako su došli do tih brojki? Je li uopće konzultirana struka? Kod nas to obično prođe tako da nekome padne na pamet, onda se kasnije ispostavi da, evo, u ovom slučaju fizioterapeuti nisu ni konzultirani. Gledajte, meni je savršeno jasno da se pokušava uštediti. Međutim, ovdje nema uštede, apsolutno nikakve. Jer vi nepokretnog pacijenta nemojte ga razgibavati mjesec dana, što imate mjesec i prvi dan. Pacijenta u kontrakturama sa otvorenim ranama gdje je bolničko liječenje 50 puta skuplje. Znači, vi tu ništa niste dobili. Znači, ne znam, meni jednostavno nije jasan cilj ovoga pravilnika i HZZO-a koji to radi. Fizioterapeute uopće nisu kontaktirali, ljude na terenu koji rade taj terenski rad nisu kontaktirali, nemaju jasne smjernice ko ima pravo na fizikalnu terapiju, jedno piše, drugo je u reali. Ne znam što bi vam rekla, meni je ova situacija prestrašna, mislim, ja nemam, ne smijem reći u eter pravu riječ za ovu stvar što se dešava. Da, u tijeku je savjetovanje, sve udruge su, vjerujem, već i poslale neke svoje prigovore, jer se uvijek treba dignuti na noge, zvati medije u pomoć, jer čini mi se da se redovito upravo na najtežim bolesnicima pokušavaju postići uštede. Pa to je ono što je zanimljivo, da je njima sasvim jasno da svi ostali koji nisu najteži uvijek će skočiti i vikati, imaju tu mogućnost. Oni koji su nepokretni su dovoljno iscrpljeni, i oni, njihove obitelji, da ne mogu dovoljno jako vikati. U ovom slučaju su se digle sve udruge, svi savezi, digli su vam se privatnici koji obavljaju outsourcinga, bolnice, znači svi su se digli na noge i žali su se upravo na taj dio. Fizioterapeuta je jako malo, njihova prava se ne poštivaju, potplaćeni su u odnosu na radni zadatak koji imaju, jer nije lako doći kući ili bilo gdje drugdje, posao fizioterapeuta okretati nepokretnog pacijenta je jako težak, a njega se ne cijeni. Rekli ste nam već dio kako izgleda otprilike to da se sadašnji pravilnik nepoštujeno. Zanima me koliko vi imate troškova za te dodatne terapije, situacija sa listama čekanja. Molim vas da nam to malo približite. Pa sad fizioterapeuta vam je oko 100-150 kuna. Znači, ako imate osobu koju želite da održite na životu, barem u fizičkom stanju dobrome, vi svaki dan morate raditi fizikalnu. Barem 1 do 2 puta, normalna stvar. I gledajte nas zdrave koliko se puta rastegnemo u toku dana. Zamislite tijelo koje ne može. Znači, barem 1 put dnevno vi morate imati stručnu osobu koja će tako nešto napraviti. Ukoliko, naravno, želite održati tijelo zdravim. 100 do 150 kuna je sat i onda kontajte koliko je to mjesečno izdatak.
i vjerujem da već sada roditelji imaju ogromne izdatke. Imaju i grcaju u dugovima, nešto se mora napraviti, ova situacija se mora promijeniti, jer ne znam dokle ćemo, zašto plaćamo mirovinska i zdravstvena, zašto imamo osiguranja, ako sve moramo još dodatno plaćati. Pominjali ste i neuvjetne zapravo i prostorije i na način na koji se to sve provodi sada. U ovom trenutku kada se spominjuje o smanjenju prava, a ta prava su i sada vrlo upitna. A to sam spominjala u kontekstu sa bolničkim rehabilitacijama. Znači, ne znam, ja konkretno sa svojim djetetom već više od 10 godina ne idem, zato što su mi nepristupačne, znači fizički nepristupačne. Moj sin koristi neurološka kolica, liftovi su im mali, sobna vrata su mala, tako da i ako uđeš, razbiješ ta vrata, bolnički krevet nije onaj digni i spusti, znači ja sam tamo onda samo fizikala, vikinga, liftera nema. Kad dođeš na bolničku medicinsku rehabilitaciju, dobiješ samo fizikalnu terapiju. Zašto bi imala samo fizikalnu terapiju? On se još plaća i noćenje, i hrana, i sve ostalo. Gledajte koliko je to veći trošak. A u biti ne dobijaš ono što bi trebao dobiti za tih, nazovimo, 15 dana koji ti oni daju u toplicama. To su toplice. S druge strane, oni ti daju 15 dana, a u biti u tih 15 dana ti obavezno upadnu dva vikenda, znači već si izgubio 4 dana, gubiš prvi dan kad dođeš, jer dok se prijaviš, obaviš liječnički pregled, ovo ono ili tako, i gubiš dan odjave. Znači, realno koliko je to dana? 9 dana si dobio fizikalne terapije unutar bolničke rehabilitacije. Koliko na godinu? Samo ili? Da, na godinu. Jedan put, 15 dana. Prije je to bilo po 2 puta, 21 dan. Zavisi od kakvim se pacijentima radilo i koje su dobi oni bili. A što sad žele napraviti s tim? Nije riječ samo o fizikalnoj terapiji, vidite i sporne točke u pravilniku koji se tiču baš te bolničke medicinske rehabilitacije. Pa žele smanjiti na tih 15 dana, znači ako je prije bilo 21, sad se želi smanjiti na 15, šta nije nikako u redu. Treba povisiti te standarde i omogućiti ljudima da uživaju ono što su za života privredili. Znači, bez obzira o kome se radi, o mladima, o starima, mi moramo vratiti povjerenje u naš sustav, a ne ovako ga još više degradirati i ljude tjerati vanka. A što oni dobijaju kad oduzmu tih 5-6 dana? Koji je smisao toga? Smisao je, jer ako ja dođem negdje gdje mi je nešto kvalitetno, recimo, ili dođem u nekakvu bolnicu, našu, bilo koju, dobijem fizikalnu terapiju, onda rečem zašto bi ja ovdje stala 15 dana samo sa fizikalnom. E, međutim, vi unutar te bolnice možete privatno platiti terapije, jel tako? Pa ćete onda vidjeti da vam možda koristi tih 10-15 dana što ste dobili. Onda ćete iz svog žepa još nadoplatiti, još tjedan dana. Znači, nešto se dobiva. Odnosno, mijenjaju se, znači polako nas navlače na privatan kapitalistički sistem. Nije to problem, ali onda se ne može isplaća uzimati 50%. Da, i što sad vi mislite, kako će se dalje razvijati ova situacija, hoće li oni to čuti? Ali s druge strane, je li uopće poanta da sada čuju kada mogu opet za pola godine, godinu dana doći s nekom novom genijalnom idejom ovakvog tipa? Morat će se nešto osvijestiti jer oni tjeraju ljude vanka. Njih neće imat ko rehabilitirat sutra. A novci se tope, nama već danas nema ko radit. Znači, mi već danas nemamo dovoljno struke, ni medicinskih sestara, one su po suho zlato, njih uopće nema. Fizioterapeut tu i tamo još ga možeš naći. Ostalih struka nikoga nema na burzi. Sve ili vanka, ili već debelo zaposleno, ili radi privatno. Znači, to je sve sustav napravio. Da, što se tiče sustava i prava ovih najtežih bolesnika, što još možda, evo i izvan pravilnika, što vam je još dvojbeno? Možda je sad prilika da se i to spomene. Nešto što vam nedostaje, što je odavno glupo, recimo, tako iskreno. Po meni je najbitnije ono poštivanje od ovih tupina, od nepokretnima, od teško bolesnim, jer danas sutra svih nas to čeka, ne da Bog, ali bilo kome od nas se može desiti na tu najranjiviju skupinu, mi moramo se više okrenuti toj skupini, jer kad pomognemo onome najtežemu, mi smo pomogli i onome lakšemu, ili tako. Kad učinimo pristupačnim put za kolica, tuda može i onaj na štake proći i onaj pokretni bez ikakvih problema. Znači, naši nepokretni u ovome momentu najmanje imaju.
Oni misle ako su nekima dali status roditelja njegovatelja da su ih s time zadovoljili. On s time nije ništa napravio. I dalje si ti degradirao tog nepokretnog. On nema ni radnu terapiju, ako govorimo o zdravstvenom i ovome socijalnom dijelu. Nema uključenost, nema prijevoz, nema apsolutno ništa. Ogroman problem je, stalno novi nalazi, svako 6 mjeseci novi nalazi. Moj Bože, ako neko nema noge, onda on nema noge za života. Neće mu za 6 mjeseci narast, pa mi trebaju novi nalazi. A najavljivali su nekakve promjene u tom smjeru, što je s tim, jel znate? Znam da se ne znaju napraviti promjene, to znam. Znam da se ne znaju napraviti promjene, jer ipak trebaju ga malo pasti da bi se zatražila pomoć od ljudi koji znaju. Znači, ljudi koji su na terenu i ljudi koji žive taj život. Evo, i u ovom slučaju fizioterapeuti koji žive taj život i koji daju sebe da pomognu svojim korisnicima, bez obzira su to djeca ili odrasli, njih niko nije pitao. Kome šta treba i dajte nam smjernice, kome treba dati, a kome oduzeti. I treba degradacija struke zapravo. Naravno, naravno, podcjenjujući struku, mi podcjenjujemo sami sebe. Dijana, hvala vam lijepa što ste pristali pričati o ovoj teškoj temi. Ja se nadam da ćete se izboriti i da zaista mediji više neće trebati pričati o ovakvim stvarima. Možda malo utopistički, ali... Nada posljednja umire. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Pratite osvrti za tjedan dana. Laku noć.